Šafran namijenjen je učenicima u dobi od 11 do 18 godina. Projekt je celogodišnja aktivnost u koju se svake godine uključuju škole iz cijelog svijeta. Projekt Šafran na opipljiv način upoznaje mlade ljude s temom holokausta i podiže svijest o opasnostima diskriminacije, predrasuda i nesnošljivosti. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for, and no religion too. Imagine all the people living life in peace. Što je učinjeno ne može se popraviti, ali se može spriječiti da se ne ponovi. Vidim kako se svijet postupno pretvara u divljinu. Čujem stalno približavanje groma koje će i nas uništiti. Mogu osjetiti patnju milijuna, a ipak ako pogledam u nebo mislim da će se sve pravedno riješiti. Da će i ova okrutnost završiti, da će se opet pratiti mir i spokojstvo. Kako je divno to što nitko ne mora čekati ni trenutak kako bi učinio svijet boljim. Nitko ko ne piše ne zna kako je to divno. Nekud sam uplakivala činjenicu što uopće ne umijem risati, ali sada sam više sretna što barem znam pisati. Osjećam da sam zločesta zato što spavam u toplom krevetu dok moje najdraže prijatelje udaraju ili su u hladnoj noći pali negdje u jarak. Jednostavno ne mogu graditi svoje nade na temeljima što ih čine pometnja, bijeda i smrt. U međuvremenu moram zadržati svoje ideale, jer možda će doći vrijeme kada ću ih moći ostvariti.